Kao što sam najavio, tema je skretanje pažnje sa smeća na plaže. Ono što je danas evidentno, a to je da lijeva, kao sebe da znam progresivna, zapravo regresivna oporba, koristi jednu temu koja je skroz benigna i gdje problema nema, nema jedan dobar prijedlog zakona, da bi se skrenuo fokus sa ključne teme, trenutno ključne teme u našoj državi. To je tema odvoženje smeća sa gradskih ulica grada Zagreba. Siguran sam da svi oni koji su danas prošetali gradom Zagrebom, otišli na posao, u školu, bilo gdje, popiti kavu, da su vidjeli hrpe smeća koje, evo kako stvari stoje, bit će sve veće i veće. A gradonačelnik Tomašević, evo kolegica Kekin Benčić u Hrvatskom saboru, pa SDP-ovci koji drže mjesto u gradskoj skupštini, to ne primjećuju. Oni govore o ovoj fiktivnoj prijetnji uzurpacije plaža koje nema. Odgovor tvrdim da nema i tvrdim da nisu pročitali zakone ili jednostavno lažu. Dakle, Zagreb je danas na onom najgore smislu te riječi. Ne zbog toga što se u Zagrebu može pojesti dobra pizza, ne zbog toga što je Zagreb danas zatrpan smećem kao u najgore vrijeme. Ona glavna agenda gradonačelnika Tomaševića bila je upravo smeće, ali za će ga smeće nokautirati u njegovoj političkoj karijeri. Dakle, jedino što je gradonačelnik Tomašević do sada napravio je da je uveo nekakve prečice za smeće, koje masno naplaćuje građanima grada Zagreba. Ja ovdje imam cijeli paketičnih vreća i danas ću dati svojim kolegicama i kolegama iz SDP-a i Možemo koji danas sjajno upravljaju grada Zagrebu, nek ih stavi na glavu i nek se srame onoga što grade građanima grada Zagreba.